Niti pandemija COVID-19, niti potres nisu zaustavili rad Sisačkog kazališta. Već naprotiv, sve vrijeme Sisačko kazalište osiguravalo je odličan teatarski, koncertni pa i filmski program. To sisačku publiku očekuje i u budućnosti, rekla je na konferenciji za medije Iva Mihelić, ravnateljica Doma kulture Kristalna kocka Vedrine. Potvrda tome je najava novog premijernog naslova za djecu Darac i Marac, koji u kazališni život kreće 24. ožujka ove godine. Radi se o dva vesela karaktera, dva susjeda, jedna ovako, nazovem, univerzalna priča, a prvenstveno za djecu, ali ja mislim da svaki roditelj, baka, djed, tko god dođe, da će se u ovoj situaciji ili sebe prepoznat ili zna nekog, tko zna nekog ili je to negdje vidio. Dakle, dva susjeda bazno koji se svađaju oko podjele dvorišta, jer eto, izašao je natječaj za uređenje najljepšeg dvorišta, a kako oni nemaju granicu u tom dvorištu, tu se događaju razne zavrzlame, ko će bolje, ko će jače, ko će ljepše urediti, ali na kraju priča je to o prijateljstvu, priča o susjedima i priča, evo, za sve generacije. Pa ovim putem bih zapravo pozvala sve da dođu pogledati predstavu, sigurno će se nasmijati, uživati, zabaviti i sigurno sam i pričati o svojim iskustvima koje imaju onda doma. Zadovoljni tijekom nastanka predstave Darac i Marac bili su i glavni akteri Ivan Grčić i Marko Hergešić. Jako nam je ugodno bilo i lijepo raditi sa neki divni, krasni ljudi. Nama je bilo na probama jako zabavno, pa valjda će i predstava biti zabavna i duhovita, zapravo šalim se, sigurno hoće. Pokušali smo gledati u nekak iz perspektive djeteta, sjetit se kad smo mi bili djeca šta je nama bilo zabavno, šta nas je veselilo, pa iz te neke energije i tog nekog žara se igrati na sceni i zabaviti, nasmijati djecu, nešto ih i naučiti. Glumcima u predstavi nije teško pala niti činjenica da je riječ o neverbalnoj predstavi, pa su se s osobitom radošću svojski potrudili pokretom sve reći. Pa kad puno meljemo zapravo stalno u svim predstavama, onda ovakva jedna dođe stvarno kao osvježenje, jer ipak mislim da se nekakva srž nekog još glumačkog talenta puno više može odraziti ipak u tom govornom dijelu gdje nije isto kako si uputio neku rečenicu nekome, kako ti likovi govore, kako. Tako da mislim da to je ipak kompliciranije, ali u toj jednoj govornoj sferi. Dok ovo opet s pokretom, ti je bar riječima možeš objasniti, opisati, a ovdje moraš sve pokazati, ali ne onako doslovno, nego samo živimo svoje scenske živote, ali malo naglašeno, da bi publici bilo jasno što zapravo želimo. Potpunu sliku predstavi daje scenografija i živopisni kostimi koje potpisuje Danijela Gotal-Grgurač. Dio autorskog tima čine i Bojan Jambrušić, autor glazbe, za svjetla je zadužen Aleksandar Franjić, Zdravko Kovačević zaslužan je za izradu scenografije, Antonija Lukinić i Đuđica Huml za doradu kostima. Scenski pokret uobličila je Tihana Strmečki. Ja sam zadužena za scenski pokret u ovoj predstavi koja je neverbalnog karaktera, što znači da se smijem igrati sa ovom dvojicom prekrasnih igrivih glumaca koji ne samo da super nadograde moje Marijanine ideje, nego predlažu svoje stvari i sudjeluju aktivno u procesu, a ja takvu vrstu suradnje najviše volim, jer mislim da je predstava timski rad uvijek i da tek onda kad smo svi dali nekakav svoj kreativni input i imamo zajedničku viziju, zaista dobijemo najljepši mogući rezultat i ja vjerujem i znam da će tako biti u ovoj predstavi i pozivam ne samo publiku u Sisku, nego i šire da dođu i uživaju u ovom, evo, jednom lijepom dijelu o univerzalnoj priči koju, kako kažem, svi će se, to je kako je Marijana rekla, svi će se prepoznat, nasmijat i otići nekako većeg srca doma. Ravnateljica Doma kulture Kristalna kocka Vedrine Iva Mihelić govorila je i o obnovi Doma kulture i kazališta 21. Izuzetno mi je drago reći da je obnova zapravo na velikoj zgradi Kristalne kocke Vedrine. Evo, uvodimo izvođače radova u radove. I dali su nam jedan rok koji je, evo, možda malo na prvu se čini optimističan, ali nadamo se, 15 mjeseci su rekli, evo, nadamo se, držite fige svi, da sve prođe kako treba, da ne nađu nikakve komplikacije tijekom radova. Tako da to je što se tiče velike zgrade, a što se tiče kazališta 21, još uvijek smo u procesu obnove. Nažalost, pojavili su se bili nekakvi problemi unutar same strukture zgrade koje
su onda zahtijevali dodatne radove i dodatne elaborate, ali evo i tu isto se kreće većim i značajnim koracima prema naprijed, pa se nadamo da ćemo kroz nekoliko mjeseci zapravo otvoriti prvo kazalište 21 kao novo obnovljeno, a zatim sljedeće godine i Kristalnu kocku Vedrine. Ono što je izuzetno važno naglasiti svim Siščanima i Siščankama, da bez obzira na to što su nam dvije zgrade u obnovi, Dom kulture Kristalna kocka Vedrine i Gradsko kazalište Sisak nastavlja cijelo ovo vrijeme održavati programe ovdje u domu INA Rafinerije nafte Sisak, na čemu naravno zahvaljujemo INI na ustupanju prostora, ali izuzetno je važno naglasiti da Sisak nije niti u jednom trenutku svih ovih godina nakon potresa ostao bez kazališnih predstava, bez koncerata, čak i kino program koji je bio izuzetno teško za izorganizirati, uspjeli smo i to u nešto manjem obujmu, tako da nadamo se da će sljedeći mjeseci dati još nekakve bolje mogućnosti za proširenje programa. Do kraja ove sezone imamo već dogovorene neke predstave za odrasle, gostovanja, predstava za odrasle, predstava za djecu, neke koncerte, a sezonu ćemo završiti Svjetskim danom glazbe 21.6. A o tome, o detaljima za zapravo sam završetak sezone, evo, pratite nas na našim društvenim mrežama. Za sljedeću sezonu imamo velike planove, imamo puno nekakvih novih vrata koja nam se otvaraju u samom programskom i stilskom smjeru, ali sve evo ovisi zapravo o brzini i dinamici obnove, a to evo nadamo se da će to biti na našoj strani. Premijera predstave Darac i Marac namijenjena je djeci već od 3. godine starosti. Uz pokroviteljstvo Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske i grada Siska, te uz potporu Doma INA Rafinerije, bit će, kao što ste čuli, upriličena 24. ožujka, u tjednu između obilježavanja Svjetskog dana kazališta za djecu i mlade i Svjetskog dana kazališta u Domu INA Rafinerije u Sisku s početkom u 18 sati.